Kuća Brlić ovoga ljeta otvorila je svoja vrata brodskim školarcima i pripremila niz kreativnih radionica. Ljeto kod Ivane je naziv edukativnog programa unutar djelatnosti Galerije umjetnina grada Slavonskog Broda, odnosno Kuće Brlić, gdje su učenici osnovnoškolskog uzrasta, dakle od 1. do 8. razreda, u srpnju sudjelovali u nizu edukativno-kreativnih radionica koje su obuhvaćale upoznavanje učenika sa kućom Brlić, posebno sa memorijalnim stanom obitelji Brlić, sa likom i dijelom Ivane Brlić-Mažuranić, sa povješću obitelji Brlić. Upoznali su grad Brod na prijelazu 19. i 20. stoljeća. Koristi od ovih radionica su više struke, ističe voditeljica nekih od njih. Cilj radionica nam je bio približiti učenicima i povijest i umjetnost, književnost, kulturu. Onda su oni kroz različite literarno-likovne, plesne, kreativne radionice kroz igru i zabavu usvajali nova znanja, stjecali smisao za estetiku, razvijali kognitivne i motoričke sposobnosti i time je zapravo Kuća Brlić postala interaktivno mjesto za izražajno i poticajno stvaralaštvo, ali i mjesto gdje su učenici razvijali svoje socijalne vještine. Djecu se poticalo na razvijanje kritičkog promišljanja, ali i na radu skupinama. Što je posebno bilo vidljivo u koreografsko-scenskim radionicama koje je predvodio Branko Banković u korelaciji sa Valentinom Srnojević, gdje se radilo na glasu i pokretu, dakle na razvoju verbalnih motoričkih sposobnosti, gdje je bilo učenicima omogućeno izražavanje, odnosno komuniciranje na jednoj posve drugačijoj razini i gdje, kažem, specifično je bio taj grupni rad gdje su učenici s vremenom onda razvijali i osjećaj poštovanja prema drugima u zajednici. Kroz dvotjedne radionice u srpnju prošlo je 20 učenika iz Slavonskog Broda, ali i drugih gradova koji ljetne praznike provode u našem gradu. U tjednu pred početak školske godine planirane su nove radionice za koje prijave traju. Idući tjedan u planu ponovno i realizaciji ponovno radionice Ljeto kod Ivane, koje su dijelom sufinancirane od strane Ministarstva kulture i medija i koje su privukle značajan broj brodske djece, ali ne samo brodske djece, nego su nam na radionicama sudjelovala i djeca iz drugih gradova koja su došla kod baka i djedova u Slavonski Brod, pa su evo našla način kako provesti i kreativno svoje slobodno vrijeme. Radionice vode djelatnici Galerije umjetnina, ali i neki dugogodišnji suradnici. Kombinirali smo vlastite snage, dakle kolegica Tanja i ja smo osmislile literarno-kreativne radionice u kojima su djeca sudjelovala, a tome smo pridodali i 8 radionica koje vodi Branko Banković, koreograf koji ima bogato iskustvo u radu sa djecom. I Valentina Srnojević, scenografkinja koju, vjerujem, brodska publika dobro zna iz predstava kazališne družine Ivana Brlić-Mažuranić. Na radionicama korišteni su svi kapaciteti Kuće Brlić. Njihove radionice su koncipirane da svaki dan tematski obrađuju jednu od Ivaninih priča iz davnine. Polazište je uvijek postav stana Brlić na prvom katu, kroz koji svaki dan prošetamo, uočimo neku novu zanimljivost i novi detalj, a onda slijedi najprije taj koreografski dio radionice, radionica pokreta, a zatim i ovaj kreativni likovni dio. Uz ove radionice za idući tjedan na rasporedu Galerije umjetnina je i otvorenje izložbe multimedijalnog umjetnika Lea Vukelića u Galeriji Ružić u srijedu 30. kolovoza.